pa donijeti na skupštini odluku oko pitanja što će biti grb u kojem ćemo igrati. Sutra i prekstra su bili oni tipa sastanci Infobiro i one varijante. Međutim, u tih 20, gdje smo se mi uplašili, jel tako? Jer je bilo svakakih prijetnja. Nije bilo mobitela, pa da se nazove kući da se pita šta, jel? Međutim, u tih 20 dana, koliko smo mi ostali u Australiji, se apsolutno sve promijenilo. Čak i kod ti ljudi koji su nas upozoravali u najmanju ruku, tako da kad smo se vratili smo dočekani kao heroji, jel? Utakmica koja ostaje najviše usjećana upravo ta što se tiče tog famoznog kupa. Iako kup kao kup i nije neko čudo, jer pazi, Hajduk je i prije i poslije osvaja trofeje i osvajat će ih još. Međutim, to je nešto čega se ono ljudi sićaju zbog konteksta u kojemu je odigrana ta utakmica. Bilo političkog, bilo sportskog. U političkom smislu je to na nekakav način bila veće. Rat bio negdje u zraku, pa je ta utakmica bila jako važna. A u sportskom smislu, zbog toga što je Crvena zvijezda u to vrijeme bila velika momčad, čak su oni, čini mi se, 10-15 dana poslije toga postali evropski prvaci. I dobiti jednu takvu momčad u jednom takvom momentu je nešto što se pamti, nešto što na neki način obilježi tvoju karijeru, obilježi ti na neki način i život. Grgica Kovač. Bokšić. Bokšić u prilici. Hajduk vodi sa 1-0, 1-0 vodstvo Hajduka poslije krasne akcije. Poslije onih utakmica između Popa 84 i Partizana, evo još jedne pobjede splitskog Sporta ovdje u Beogradu. Hajduk protiv Crvene zvezde u finalu 1-0. I to su još mnogi gradovi u plamenu, odluka je pala. Nogome će se igrati. Mnogi, nažalost, ne mogu trenirati, a kamoli nastupati na svojim terenima. Prkos nogometaša, trenera i ostalih djelatnika u nogometu, jači je od granata koje nemilice zasipaju Osijek, Dubrovnik, Vinkovce, Zadar, Šibenik i druge naše gradove. Prvo prvenstvo Hrvatske kreće s 12 klubova. Odigrano je ubrzanim načinom igranja, utorak, subota. Hajduci su opet oni pravi. Startali su furiozno, redaju se pobjeda za pobjedom. Bijeli završavaju prvenstvo kao slavodobitnici s 36 osvojenih bodova. Prva povijesna titula, mnogi u Hajduku kažu, svakako je najdraža. Djelo je dobro vođene, uigrane momčadi koje su na čelu prvi trener Stanko Poklepović i njegov pomoćnik Željko Mijač. Bilo je to po mnogo čemu jedinstveno prvenstvo. Teškoće u putovanju, besparica, igranje dva puta u tjednu, no u jednome svi su jedinstveni. Hajduk je te teške 1992. bio apsolutno najbolji. Tu nikakvih dvojbi nije bilo. Hajduk, prvak Hrvatske u nogometu. Mi smo najprije napravili iznadženje 93. kad smo osvojili prvo mjesto, jer su Dinamo i Zagreb u to vrijeme bili jači od nas. I mi smo isto ono što sam rekao, ovdje pokupili smo momke okolo. Vi znate šta znači igra za Hajduka, odnarešto ovdje za naše te momke, i oni su vidjeli da oni mogu, jedan veliki motiv, igrati u Hajduka je čast. I mi smo ispred Dinama i Zagreba su bili prvo mjesto. I sada je došla Europa i mene direktor Rožić pitao šta ti misliš. A ja govorim, kad si me ti zvao, znači da imamo plan, kad smo sad prvi šta napravili za Ligu prvaka, a on govori imam plan da dovedemo naše igrače koji su bili Štimac, Sasanović, Andrijašević, Vučević, Gabrić, Vulić je već bio došao tu, uz Rapajića i Mornara koji su bili mlađi, bio je tu Pralija, Butorović i tako dalje. I ja kažem, to je odlična ideja, vrati sve naše, tako je lakše ćemo napraviti. I mislim da je to bio uspjeh. Po desnoj strani od igre tu pripas Andrijaševića, ovaj mu nije vratio loptu, onda je do lopte došao Pravija.
napravljen je predivan uspjeh. Što se mene osobno tiče, mislim da smo mogli još više da nismo naletili na Ajax, koji je bio u to vrijeme prejak, ne za nas, nego i za Milana. To se vidjelo u finalu, kako su superiorno pogazili jednog renomiranog protivnika. Međutim, sva ona euforija, sve one emocije koje su tada kružile po Splitu, po Dalmaciji, na svim mjestima gdje živi Hajdukov navijač, to je bilo ono za što se isplati živjeti. A isplatilo se živjeti i posljednjih 15 godina Hajdukove povijesti, koja je preblizu sadašnjosti da bi bila realna i objektivna. Bilo je veselja i osvojenih prvenstava, euforije i velikih očekivanja. Bilo je tuge i neuspjeha, pa čak i sukoba i nerazumijevanja. Bilo je svega. Navijači su, kao i uvijek, ostali u svog Hajduka, čekajući strpljivo trofeje i potvrdu u Europi. U vječnoj borbi za dostojanstvo Hajdukova imena, njegove slavne prošlosti i neizvjesne budućnosti. Njihovo je jedino geslo bilo da se od Hajduka ne uzima, nego se Hajduku daje, i da se za Hajduk ne navija, već se za Hajduk živi. Čujte, u školi, dok učiš školu, misliš o Hajduku. Dok si u disko klubu, dok plešeš, misliš o Hajduku. To je jednostavno nešto što je u venama. To uđe u tebe, to uđe unutra Hajduka, moraš osjećati unutra u duši. Bez priča velikih, bez listanja, povijesti, možeš ga osjećati. Bako, tako bar ja mislim, jer slušaj, to je više od pola života tu. Ja? Yes! Ja sam Hajdukovac! Yes! A ne oni što se... Pravu Hajdukovci! Hajdukom sam putova, ali ne da me Hajdukov plaćao. Hajduk sam putova sam s njime prvi put u Novi Sad. Pomoću mene, neka me izvine Žika i Beara, da nije stavio, da sam ja vika, promijeni moga imenjaka Pavlicu i vadi onoga žutu liju vanka. Ne bismo bili brli prvaci. Grad Split je zasnivan u biti na euforiji. Tome gradu samo treba upaliti, kako mi bi rekli u Dalmaciji, žigicu, da on plane. Hajduk ima nešto što niti jedan, ne zato što sam ja Hajdukovac, nego ne zato što sam ja rođen tamo, ne zato što sam ja, što ću i ostati živjeti u svom gradu. Ali Hajduk iza sebe ima milijonske navijače i to Hajduka drži na životu. Hajduk je Split i Split je Hajduk. Prema tome to, odmah to je tako, za svih. A to je sad ide Split, ja nisam nigdje ni živa nego ovdje, šta? Špinu, get, toč, bačvice, da. Ja sam sve izmišao. Prema tome ja osjećam ove ljude ovdje. Pati Split za Hajduko, neće ga pusti nikad. I toci da ne. Neko ne. Nemo se ti, emocije su zajebane, da.